Dragi virtualne gledateljice i gledatelji, pozdravljam vas na početku 17. susreta hrvatskih malih vokalnih sastava u organizaciji Hrvatskog sabora kulture, koji nas je ove godine sve smjestio u sigurnost online okruženja. Počinje još jedno putovanje hrvatskom glazbom, njezinom prošlosti, ali i sadašnjosti. Putovat ćemo i višeglasno i jednoglasno uz arhaične i moderne zvukove i naravno svi ste dobrodošli zapjevati zajedno s nama. Ja sam Martina Valižić i provest ću vas kroz ovo glazbeno putovanje i neću pjevati, ali će nam prva zapjevati stručna suradnica za glazbu Hrvatskog sabora kulture, organizatorica ovogodišnjeg susreta malih vokalnih sastava, Srđana Vrsalović. Dobro večer. Dobro večer, draga Martina, i veoma mi je veliko zadovoljstvo pozdraviti vas ispred malih ekrana. Pandemija koronavirusa primorala nas je da iskoristimo tehnološke mogućnosti i dovedemo vrijedne izvedbe naših glazbenih amatera u vaše domove. Opće je poznato da je Hrvatska zemlja pjesme, ali ono što je manje poznato koliko je slojevita i bogata. Susret malih vokalnih sastava iz godine u godinu pokazuje tu bogatstvo i prikazuje pjevačke sastave različitog izričaja, od klasične glazbe, suvremenog višeglasja, preko izvorne folklorne glazbe i one obrađene. U našem Hrvatskom saboru kulture, a i šire, ima jako velik broj pjevačkih sastava koje djeluju. U našoj obitelji ih ima više od 300, a za vrijeme ove pandemije ih se čak 44 prijavilo za naš 17. susret. Imamo sreću što ćemo najbolje od njih imati priliku vidjeti večeras i čestitam svima zapravo na sudjelovanju, posebno onima kojima ćemo imati priliku vidjeti i u vašim domovima. Nadamo se da ćemo i u budućnosti imati priliku naš susret prikazati izvan samih dvorana, ali isto tako se nadamo da ćemo se sljedeće godine vidjeti uživo. Osim toga bi svakako trebala čestitati i zahvaliti svim našim suradnicima na produkciji ovog susreta. Nije bilo lako, ali isto tako bi zahvalili na materijalnoj potpori Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske, Hrvatskom društvu skladatelja ZAMP, ali i Etnografskom muzeju Zagreb. Srđana, hvala lijepa. Mislim da svi jedva čekamo da krenemo, no prije svega moramo naglasiti da su ovo putovanje upotpunili stručni suradnici Hrvatskog sabora kulture koji su odabrali one najbolje koji će večeras predstaviti glazbeno bogatstvo Hrvatske. Posebno zahvaljujemo selektorima Mariji Ramljak, Tomislavu Habulinu i Jošku Čaleti koji su odabrali predstavnike 10 hrvatskih županija. Ovom prigodom pozdravljam i gospodina Tomislava Habulina koji je s nama večeras ovdje u Etnografskom muzeju u Zagrebu. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala. Gospodine Habulin, vi ste i pjevač, i dirigent, i znanstvenik, i zaljubljenik ste u hrvatsku glazbenu baštinu, našu tradiciju. Preslušali ste gotovo sve ansamble koje ćemo večeras čuti. Što biste rekli, što to izdvaja njih u njihovom izvedbi? Koja je to posebnost glazbe koju ćemo večeras čuti? Pa glazbu čine svakako ljudi. Drago mi da ste spomenuli sve te naše zborove. Hrvatska tradicija glazba je različita koliko su različiti i ljudi koji žive na našim prostorima. Jasno nam je li tako da na isti način recimo ne pjevaju Međimurci ili recimo Istrani ili Slavonci i Dalmatinci. Znači to su različiti karakteri, različiti su jezici, jel tako, način govora, pa jednako tako je glazba različita. Znači glazba, spomenuli ste u vašem uvodu da imamo načine gdje se pjeva unisono, a imamo i područja gdje se pjeva višeglasno i to je nekako u tradiciji već duboko utkano i ljudi muziciraju na takav način. Mm-hmm. Vama kao pjevač, što je možda najveći izazov kad je u pitanju naše tradicijsko pjevanje? Pa najveći izazov kao pjevaču je svakako pjevanje u tjesnim intervalima. Znači to su pomaci u malim tonskim razmacima koji su karakteristični za određena područja, recimo u Posavini. Imamo takvih pjevanja i u Turopolju nalazimo na području Korduna, Like, znači Dalmatinske zagore, recimo. Evo to su nekakve specifičnosti gdje postoje načini pjevanja koje suvremena notacija jednostavno ne može zapisati. To je ono što je recimo nešto vrijedno kod nas. Ne možemo reći da ove druge glazbe nisu vrijedne, ali ove su stvarno specifične i jedinstvene za naš glazbeni vokalni izričaj.
Često ste na terenu, upoznali ste većinu tih ansambala. Što biste rekli, što je to što ljude okuplja da zajedno pjevaju, pogotovo tradicijsku glazbu? Da, ove godine smo dakle, u jednom sasvim novom okruženju, tako tom virtualnom, no međutim, evo ja sam mnoge od tih skupina imao kroz godine koje su već iza mene i iza mog, odnosno našeg zajedničkog rada, jer skupine koje su se ove godine prijavile, to su skupine koje mi često vidimo na našim smotrama, i one su dio naših programa. Rekao sam da to čine, da tu glazbu čine ljudi. Znači, oni su nositelji te tradicije. Kada govorimo o tradicijskoj glazbi, posebice iz ove kategorije pučke izvorne glazbe, znači, to je glazba koja se prenosi usmenom predajom. Znači, s pokoljenja na pokoljenje. To je nešto što nas čini jedinstveno, odnosno određene zajednice lokalne. Glazba živi unutar samo određene zajednice i to je nešto što je jako, jako vrijedno. Ja mislim da jedva čekamo krenuti, je li tako? Apsolutno. Hvala vam, gospodine Habulin. Morat ćemo još samo napomenuti našim gledateljima. Za nastup na 17. susretu odabrano je ukupno 15 malih vokalnih sastava iz 10 hrvatskih županija. Među njima čućemo čak 10 izvornih i folklornih sastava, te 3 skupine suvremenog višeglasja, dok ćemo jedan sastav klasičnog glazbenog izričaja otkriti u okviru 53. susreta zborova. Ženska pjevačka skupina folklornog ansambla Požega zbog nemogućnosti snimanja uslijed pandemije koronavirusa nažalost nije mogla biti uključena u program online 17. susreta, ali ih ovim putem srdačno pozdravljamo. Prvi puta pjevamo online, to ne znači da se nećemo zabaviti. Udobno se smjestite, zagrijte glasnice i pjevajte zajedno s nama. Nažalost, starih ljudi je sve manje i mi mladi nekad nemamo sluha, ono šta ti pričaš, dosadna si. Ali biti žao mi je što recimo naše starije, naše bake, što nisam više pitala o tome jer to se zaboravlja. A pisanog traga je jako malo, nažalost. Idem selom, idem selom, pa cure dobro pjevaju, sam što nam ovi mladi, kad mi pjevamo, kaže, joj, pa zašto te neke pjesme, kak ti rastezače. A šta mi možemo kad su naše pjesme take? Naše pjesme su baš onako malo, ne baš neke veselice prevelike, ali znamo mi i vesele pjevat. Samo što mi hoćemo čuvati svoju tradiciju, pa pjevamo te baš naše stare pjesme. Specifičnosti našeg pjevanja su pjevanje na bas, solo pjevanje i recimo pjevanje u kolima, poskočice i tako dalje. Pjevanje pod bas znači počimalja pjeva taj prvi glas, a mi basiramo dalje. Znači, to je drugi glas, treći glas. To je to. Prije su imali ljudi jako puno blaga, bili su po njivama, smišljali, nisu imali mobitela, nisu imali televizije, nego su više išli jedno drugo, jedno s drugim su se skupljali, okupljali, na taj način smišljali su pjesme o blagu, o ljubavi, o nesuđenim ljubavima, o svemu i svačemu. Kada mi dođemo na scenu, mi zapravo pričamo tu priču i zaista svaka od tih pjesama ima posebno mjesto u našim srcima. Koristimo žensku vokalnu skupinu kao jedan lijepi trenutak u tjednu kad se sastanemo, nađemo i pokušavamo evo činiti ono što nam je najdraže, a to je pjevanje. Mi imamo puni lijek za koronu, mi puno radimo, mi se ne družimo puno ovako, ne sastajemo se, samo mi iz sela, mi znamo da nemamo niko tu i mi se družimo sa jedni s drugima, pijemo, jedemo svu našu domaću hranu i mi se korone ne bojimo. Pa.
Krećemo od kategorije izvorne pučke glazbe, a koji je bolji uvod od tradicijskog pivanja pod bas? Predstavnici smotre malih vokalnih sastava koja se ovog listopada održala u Otočcu dolaze iz mjesta Kutereva, a ime nose po svom tradicijskom instrumentu dangubici. S pivanjem pod bas upoznat će nas ženska pjevačka skupina Kuda dangubice iz Kutereva. Dangubica, tamburica ili kuterevka, dakle to je instrument koji je u biti autohtoni instrument ovog sela. Ljudi kako su prije po njivama čuvali blago, tako su dangubili. Kuterevo je život jako lijep, samo koga zna živiti. Ja sam 10 godina već u Kudu i to me obdržava. Volim veselje i volim zapivati i volim sve. Mi, koliko nas u Kudu ima, volimo se zezat, volimo se družit, volimo pjevat, volimo i plesat. Vesele pisme volimo pivat. Ima ih prostih i veselih i žalosnih i svakakvih. Kolegice, zmija te ujela s lijeve strane kad pogledaš name. Mi smo ku dangubice iz Kutereva, ali vrijedno pjevamo, mislimo. Da te čujem.
Pjevači kulturno-umjetničkog društva Lipa Slavetić naši su dugogodišnji prijatelji koji su prošle godine osvojili brojne pohvale na našem folklornom susretu. Slavetić je malo mjesto na obroncima Žumberačkog i Samoborskog gorja u kojem se pjeva i pleše uz zvuke violina, a u slobodno vrijeme pletu koladre, tradicijski nakit koji je zaštitilo i Ministarstvo kulture. Slijedi nam kulturno-umjetničko društvo Lipa Slavetić. Ukrašu te od majčice, oj, djevojko, djevojčice, ukrašu te od majčice.
Sabor kulture sa ženskom pjevačkom skupinom Kuda seljačka Sloga iz Bobovca njeguje dugogodišnje prijateljstvo. Već smo ih upoznali na nekoliko naših susreta, a zavoljeli na prvu. Ženske članice nose narodnu nošnju zvana šokica koju krase crveni kućenaši i šnitani rukavi. Njeguju dugu tradiciju nastupa, koncerata i putovanja, a samo za naše gledatelje prvi će puta nastupiti i online. Velika ljubav me veže prema ovome mjestu i od malena sam bila tu u folkloru od svoje 5. godine zajedno sa ovim ženama. Prava šokca Bobovčanka. Radimo sve ovdje zajedno. S puno pjesme, veselja i gdje nam godine uopće nisu bitne. Pjevamo naše stare pjesme, izvorne od naših prabaka. Ima i ljubavnih, ima i svašta se tu nađe. Imamo mi malo i nekih koje su malo prostije, ali velim to, eto, mi znamo na koji način i kad to trebamo pjevati. Na svaki nastup kad idemo, znači to se peču kolači, većinom oni starinski, kakve su normalno naše mame i bake prije pripremale. Normalno popije se tu i rakijica, likerčić. To nam je ono sastavni dio za pročistit glasnicu. Pjevamo, veselimo se i super je. Malo prisluškuje.
Za kulturno-umjetničko društvo Prigorje iz Križevaca 2020. godina i nije bila tako loša. Plasirali su se na čak dva državna susreta. Njihovi su nastupi i rezultat temeljitih istraživanja podkalničkog i bilogorskog kraja te suvremene izrade tradicijskog ruha po starim predloscima. Danas će se predstaviti svojim jakim ženskim snagama. Slijedi nam ženski vokalni sastav KUDA Prigorje iz Križevaca. Thank you.
Nanese li vas put u Mikluš, mjesto pored Čazme, susrest ćete grupu žena, plesačica i folklorašica, ali i vrsnih pjevačica. Nekoliko generacija ujedinjuje ženski vokalni sastav Kuda sloga. Zajednički su jezik između ostalog pronašle u ljubavi i njegovanju tradicijske baštine svoga mjesta Mikluša. O ljepoti njihovog kraja ispjevane su brojne pjesme, od kojih ćete poslušati tri odabrana bisera. Pa ja mislim da smo mi najposebniji po tome što okupljamo tri generacije i presretni smo. Seka i ja smo krenule na folklorne probe, mama nas je vozila. I naša djeca već sada isto uče od nas, doma svi zajedno pjevamo, plešemo. Evo moj sin od 2 godine pjeva s nama Izlistala bukovina. Meni je to drago zato što je jako važno da djeca u biti znaju svoju tradiciju, znaju otkud počinju, otkud dolaze i tko su im bili preci, otkud je sve ovo što imamo sada, otkud je poteklo. Zaista nam je stalo da se ta tradicija održi i da se sačuva. Mi zapravo pričamo tu priču i zaista svaka od tih pjesama ima posebno mjesto u našim srcima.
Putujemo zajedno do Široke Kule, idiličnog mjesta kraj Gospića u kojem nas čekaju članovi istoimenog Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva. U kategoriji izvorne pučke glazbe ne možemo zaobići glazbeni fenomen koji je i u svijetu prepoznat – ojkanje. No ako ste mislili da Ličani znaju samo ojkati, prevarili biste se. Muška pjevačka skupina iz Široke Kule pripremila nam je ojkanje, pjevanje pod bas i rozganje. Uživajmo zajedno u ovom istraživanju ličke glazbene tradicije. Široka Kula je malo mjesto 12 km od grada Gospića. Posebnost našeg društva je ta što članovi dolaze iz različitih dijelova Like, a raseljeni su diljem Hrvatske i sve ih povezuje ljubav prema Lici i ličkoj pjesmi, zato su u našem društvu. To je dio nas, dio tako našeg je mentaliteta. To je to. Obožavam ličku pjesmu, izvornu ličku pjesmu. To je više od hrane. Imamo tu neke opanke, to kada se razdru ovi stari od plesanja, jel, imamo janje kad ogladnimo i imamo boc rakije kad ožetnimo, to je strana male vatre da možemo pjevati, plesati. Ojkan, ojkan i opet ojkan. Evo, to je ono s čim smo se rodili, s čim živimo i što ću vjerovatno i otići sa tim. Ne znam.
Srpska je Posavina oduvijek bila specifično područje, posebno zanimljiva istraživačima i etnomuzikolozima. Neuobičajen i arhaičan zvuk njihove pjesme vraćena su daleku prošlost, u pjesmarice njihovih predaka. Na samom ulazu u Lonjsko polje putujemo do Sunje, gdje nas čeka vokalni ansambl Magdalene. Ideja je bila ta što smo svi bili u folkloru manje više dugo godina. Čuvamo tu tradiciju i ne damo da padne u zaborav. To se jednostavno prenosi s koljena na koljeno i na taj način mi isto učimo. Sa zadovoljstvom mogu reći da sam presretna. Uživamo u tome svaku probu kada odrađujemo, toliko je sa srcem odradimo. Vrlo smo ponosne što možemo predstaviti svoj kraj, ali i čitavu Sisačko-moslavačku županiju na državnoj smotri. Nadam se da ćemo biti uspješne, to je za nas izuzetna čast i pokušat ćemo ju odraditi najbolje što možemo. Nadam se da ćemo lijepom pjesmom i dobrim duhom otjerati ovu 2020. Koja je bila jako loša i da ćemo dočekati 2021. Koja će biti puno veselija i ljepša.
srednja skupina u kategoriji izvorne pučke glazbe odabrana je selekcijom na Požeškom Aurea Festu na samom kraju ljeta ove godine. Članovi Kuda Bek Teš pripremili su nam sunčani pozdrav iz ovog prekrasnog mjesta na obroncima Krndije s pjesmama U proljeće rano, U bašći sazreli orasi i tradicijski klasik Lipo tije kad se kurusije. U bašći sazreli orasi, daj reci divojko čija si. Naš kud je osnovan 97. Znači ulazimo u 25. godinu rada. Kud inače njeguje izvorni folklor i to specijalno ove naše Požeštine i Požeškog kraja. Naše pjesme pjevaju o poljima, o životu, o kulturi, o svemu. Doslovno opisuju život ovoga kraja. Tako smo evo i za smotru a kapela pjevanja odabrali tri pjesme koje je Josip Andrić zapisao na ovom našem području. Godina je bila jako teška, ali nekako nismo se dali. Slavonci su izuzetno veseljaci ljudi i vole pjesmu, vole igru, vole se družiti, pošteni i vrijedni ljudi. Mislim da je to nešto najljepše što čovjek može poželjeti, čuti izvorne pjesme našeg naroda. Će rano, zeleni se trava, zeleni se trava. Na zelenoj travi divojčica spava, divojčica spava. Došlo momče mlado, divojčicu budi, divojčicu budi. Divojčicu budi, bilovice ljubi, bilovice ljubi. Ustaj curo mala, rosna ti je trava, rosna ti je trava. Mogla bi te mladu zaboliti glava. Orasi, daj reci divojko čija si. Grančica se savija, ja još nisam ničija mlađana. Grančica se savija, ja još nisam ničija mlađana. Za oblak mjesece sakrio, pod krušku sjenu je spustio. U toj sjeni kruškinoj, cura šapče, ti si moj suđeni. U toj sjeni kruškinoj, cura šapče, ti si moj suđeni. U mliku mati me umiva. Čekam dan i noć, kad će dragi po me doć, suđeni.
Kategoriju folklornih malih vokalnih sastava i komornih zborova koje nam slijedi upotpunile su dvije skupine, obje iz Čakovca. Tako ćemo međimursku glazbenu tradiciju upoznati najprije u ženski vokalni sastav kulturno-umjetničke udruge Veseli Međimurci. Prekrasne obrade tradicijskih pjesama koje svi znamo pripremile su nam ove Vesele Međimurke. Mura, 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 mura,
Na svakom našem susretu otkrivamo nove talente naših članova. Ženska vokalna skupina Pučpuljike iz Čakovca otkriće nam svoj talent pjevanja na slovenskom jeziku. Ime im nije na slovenskom. Pučpuljika je naime stari međimurski naziv za pticu prepelicu. Ovaj zanimljiva, opet tradicijski naziv govori upravo ovim ženama i njihovom glazbenom izričaju, spoju tradicijskog i suvremenog. Poslušajmo kako naše Pučpuljike pučpuljuju. Oh.
putujemo na istok Hrvatske gdje ćemo se prebaciti u našu iduću kategoriju slobodnih stilova i žanrova. U mjestu nedaleko Osijeka od 2012. godine djeluje vokalna skupina Mursela. Ove Petrijevčanke, iako pjevaju i suvremenu glazbu, čuvaju građansku varašku tradiciju Petrijevaca. Poslušajmo što su nam pripremile. Thank you.
Petrijanec u Varaždinskoj županiji također imamo uspješne amatere i prijatelje Hrvatskog sabora kulture, a među njima ima i jako dobrih pjevača. Ženska vokalna skupina iz Petrijanca zove se Erato i jednako dobro pjevaju pjesme koje su pjevale njihove bake, ali i suvremene hrvatske i strane pjesme. Da su spoj suvremenog i tradicijskog svjedoče i raznoliki instrumenti kojim se mogu naći u pratnji, a što su nam pripremile ovoga puta, doznajmo u nastavku. Ženska vokalna skupina Erato je posebna po tome što neke pjesme izvodimo uz instrumentalnu pratnju, a puno pjesama izvodimo u a cappella verziji. Ima nas evo dosta iz školskog područja, iz prosvjete, iz područja glazbe, iz područja multimedije, imamo nutricionistkinju, policajku, doista se evo ostvarujemo na razne načine. Što se tiče ogrlica, izradila je jedna naša članica koja voli ručni rad, budući da je Erato u stvari muza koja je zaštitnica cvijeća i himničkog pjevanja, onda smo odlučili da naš zaštitni znak bude upravo cvijeće. Smatram da je veoma važno da očuvamo hrvatsku tradiciju ukoliko svoje mlađe naraštaje potičemo da se bave tradicionalnom glazbom, naš će narod živjeti. Kažu, glazba nikad ne umire, pa tako ni narod neće umrijeti. Yeah.
čelena, pozdravi mi Međimurju dragoga. Na livadicom bud svete celeni, zelena, malena, jagodica čelena, pozdravi mi Međimurju dragoga. Nobody.
I stigli smo do posljednje vokalne skupine večeras. Oni su predstavnici susreta zagrebačkih glazbenih amatera održanog u Centru za kulturu Trešnjevka prije 2 mjeseca. Vokalni sastav Asante. 9 mladih zaljubljenika u pop i rock, a svoju su vrsnost dokazali na prošlom susretu pobjedivši u kategoriji suvremenog višeglasja. Nezaboravne popularne hitove Cindy Loper i Zlatana Stipišića Džibonija poslušajte u izradi vokalnog sastava Asante. Uživajte u još jednoj glazbenoj poslastici. Asante na Swahiliju znači hvala. Kako smo nastali? Volimo pjevati, da, i volimo se družiti, i volimo jest prije probe. I poprofovano, to je isključivo pjevanje. Da, zabavno, ne zabavno kao zabavnjake, ali da. Pa da, evo, obrađujemo pop rock, znači modernu, suvremenu glazbu. I to nas dosta razlikuje od ostalih zborova gdje je više tradicionalnija i klasična glazba. Da, i ono što mi želimo u principu popularizirati malo tu nekakvu D-kategoriju na natjecanjima, kojih još uvijek kada dođete na neko natjecanje, najmanje natjecatelja je upravo u toj kategoriji. Pa evo, mi bi voljeli da malo više ljudi se bavi time, mi to stvarno jako volimo i htjeli bi to prenijeti na druge. Thank you.
know if you're lost and can look and you will find me. Find me. Time after time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting for you. Time after time. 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 Drage gledateljice i gledatelji, nastupom vokalnog sastava Sante stigli smo i do kraja 17. susreta hrvatskih malih vokalnih sastava. Ovom prigodom zahvaljujemo svim sudionicima, Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske, Hrvatskom društvu skladatelja ZAMP i Etnografskom muzeju Zagreb. Hvala svim stručnjacima koji su svojim znanjem i iskustvom doprinijeli realizaciji 17. susreta hrvatskih malih vokalnih sastava. Zahvala također ide i stručnom produkcijskom timu Hrvatskog sabora kulture koji su uspjeli ostvariti ovaj susret i u online okružju. Nadamo se da ste uživali u pjesmi i da ste uspjeli upoznati malo više tradiciju Lijepe naše. Hvala vam svima na sudjelovanju i nadam se da se družimo do godine uživo. Doviđenja. Субтитры сделал DimaTorzok